emisiji 5x5 pogledajte. Bjelovarsko-bilogorska županija ima osigurana sredstva za 15 investicija vrijednosti 110 milijuna kuna. Grad Kutina provodi brojne projekte. Gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček obišla završetak radova na novoizgrađenom sisačkom vrtiću. U Velikoj Gorici energetski se obnavlja kompleks zgrada srednjih škola. Bjelovarsko-bilogorska županija ima osigurana sredstva za 15 investicija ukupne vrijednosti 110 milijuna kuna. Prvi natječaj iz tog seta bit će raspisani za europske projekte energetskih obnova škola, a više o njima rekao nam je župan Damir Bajs. Kada govorimo o Bjelovarsko-bilogorskoj županiji, ja ću reći da izazov koji je bio pred nama prije neko vrijeme je bila pandemija koronavirusa. Kad govorimo o tome, onda ću isto tako naglasiti da što se tiče nas, ukupnost aktivnosti je dovela do toga da smo mi sada korona free županija i da nemamo niti jednog umrlog od korone, da su svi izliječeni i da mogu samo zahvaliti svima koji su učestvovali u borbi protiv koronavirusa na njihovom predanom radu. Posebice zdravstvenom sistemu, policiji, HGSS-u i mnogima drugima, a ponajviše možda i građanstvu. Svi zajedno smo to uspjeli riješiti i biti disciplinirani i ovog trenutka smo mi po uspješnosti borbe protiv koronavirusa treća ili četvrta županija u Republici Hrvatskoj. Kada govorimo o koronavirusu, on nije samo uzrokao probleme vezane uz zdravlje, izazove koje smo imali, nego izazove vezane uz gospodarstvo. Naime, u lockdownu, u zatvaranju svih tvrtki i dakle, firmi, došlo je zapravo do smanjenja gospodarskih aktivnosti. Ono što je sada pred nama je kako riješiti pitanje ponovnog oporavka hrvatskog, ali i našeg gospodarstva. Jedan od temnih, ja bih rekao, izazova je pitanje naših građevinaca. Naime, investicije koje su bile privatne, posebice na moru, ali i u kontinentu, pa i na samoj našoj županiji, su otkazane. I oni ovog trenutka nemaju dovoljno posla za ono što je pred nama. Bjelovarsko-bilogorska županija inače imala dakle, velike investicije, preko 350 milijuna kuna. Međutim, kada govorimo o tome, onda ću naglasiti da smo mi odlučili da je neovisno korona virusu, neovisno o ekonomskim posljedicama i na sam županijski proračun, mi ne da zastanemo i smanjimo javne investicije, nego da ih povećamo. Shodno tome, 15. natječaja je pripremljeno, koje će ići polako i sukcesivno i koje će se raspisivati u nadi da će naravno i naš dio graditeljstva i građevinarstva biti uključen u izradu istih. Kad govorimo o tome, onda govorimo o prva 4 natječaja koje će ići u ovom paketu od 15 onih koji su pred nama. I kada sve bude raspisano, ja vjerujem da ćemo mi imati ukupan iznos od gotovo pola milijarde kuna radova koji će biti u tijeku. Time će Bjelovarsko-bilogorska županija biti ne najveći investitor u županiji, privatni ili javni, nego u ovom dijelu Republike Hrvatske. Jer kada se gledaju ono što se dešava, dakle u ovoj središnjoj Hrvatskoj, zapravo investicije su zapravo minimalne. Ja ću naglasiti da kada govorim upravo o tome, da investicije nisu niti bez značaja. Dakle, one su smislene, mi ih samo malo požurujemo. Kada govorimo konkretno o ovim investicijima, govorimo o školama iz Đulovca, Trojstva, Grubišnog polja, Daruvara, školama koje će kroz energetsku obnovu, a procjena vrijednosti otprilike 10 milijuna kuna, dobiti, ja bih rekao, novi kvalitet. Naime, kroz energetsku obnovu mi omogućavamo jednu promjenu od temelja do krova, jedan novi standard koji se tamo uvodi i time naravno bolje uvjete za naše školarce, ali i za naše učitelje i nastavnike. Ja vjerujem da ćemo idući tjedan kad to raspišemo, kroz dakle, natječaj koji će biti proveden, napraviti taj iskorak još jedan put, s time da je naravno županija, kad govorimo o tome, investira i u velike matične škole, ali i u dakle, male područne škole. Svi smo mi jednaki, svaki učenik ima jednaka prava. Moram također reći da kad govorimo o tim projektima,
onda već 15 projekata je gotovo, 15 projekata je sada u tijeku i sa 4 nova natječaja mi ćemo doći na preko 20 otvorenih gradilišta ovog trena. A kad govorimo o gradilištima, iako to nije vezano u škole, nego uz naše investicije, druga najveća investicija u visokogradnji Hrvatske se upravo odvija ovdje, a to je gradnja nove zgrade opće bolnice Bjelovar. Ja se nadam da će naravno ono doprinijeti i energetskoj uštedi, smanjenju troškova, novom standardu i zaposlenju naših građevinaca koji vjerujem da će raditi, nadamo se, kao možda glavni izvođači ili barem ako to ne uspiju, kao podizvođači, ovisno o rezultatima samog natječaja. Prema tome, dok druge županije i drugi, dakle, i gradovi i općine su odlučili štediti, mi ćemo štediti u županiji, ali ne na investicijama. Investicije ćemo pojačati, ubrzati i kroz ovaj način omogućiti i jedno i drugo, i bolji standard za naše javne usluge, ali i, dakle, posao za naše građevince kako bi preživjeli ovu tešku situaciju koronavirusa, jer nije samo pitanje zdravlja, mi jesmo korona free županija, ali ne želimo biti i, dakle, županija bez gospodarstva. Želimo imati i prvi status, ali i drugi, i taman kada se građevinarstvo, koje čini sa pratećim djelatnostima gotovo 1/3 ukupno zaposlenih u županiji, diglo, upravo se ovo sada desilo. Ovo će nam se biti jedna od pomoći. Ovo je prvi set ugovora, od 4 kako je smo naznačili. Biće još i oni koji će doći narednih tjedana i očekujemo da najvjerojatnije u 10 dana raspišemo inače za glazbenu školu, dakle to je nova gradnja koja će biti financirana iz županijskog proračuna, dok je ovo sufinancirano iz županijskog proračuna, a radi se o euro projektima, gdje smo, prisjetimo se, Bjelovarsko-bilogorska županija je druga u ukupnosti Hrvatske po povlačenju sredstava iz Fonda za energetsku učinkovitost, iako mi naravno nismo drugi niti veličinom, niti brojem stanovnika, a niti brojem objekata. Ja bih se zahvalio, kad smo već ovdje, dakle, svim onima koji su u tome i učestvovali. Dakle, nije to samo do župana i mojih suradnika, to je naravno i ravnateljstvo naših škola, svi oni koji rade u tim školama, to je regionalna razvojna agencija, to svi oni koji su radili na tome da se prijavimo, da budemo bolji od drugih, da dobijemo sredstva, da prođemo na natječajima. Grad Kutina, unatoč krizi uzrokovanoj koronavirusom, provodi brojne projekte. Uz obnovu prometnica započinje i projekt aglomeracije, nastavlja se izgradnja šetnice te se obnavljaju društveni domovi. Prošle 3 godine držali smo se naših plana obnova naših prometnica u posebno prigradskim naseljima. No, međutim, evo ove godine smo ipak morali nešto smanjiti ulaganje u obnovu prometnica. Zadržali smo onu razinu što se tiče obnove županijskih cesta i sudjelovanja grada Kutine zajedno sa županijom u obnovu županijskih cesta. No, naše kutinske nerazvrstane ceste smanjili smo budžet za otprilike 2/3 zbog slabih prihoda u proračunu grada Kutine. Nadam se da ćemo to nadoknaditi sljedeće godine, a posebno onda kada započnemo sa projektom aglomeracije, kada će trebati nakon izgradnje vodovara i kanalizacije obnoviti ceste, posebno u središtu grada Kutine. Ove godine obnovit ćemo na 7 lokacija manje dionice u ukupnoj dužini 1300 metara, uložit ćemo 700.000 kuna u obnovu tih cesta. Ovo je jedna lokacija gdje se danas nalazimo, gdje do sada nije bilo asfalta, nalazi se nekoliko obiteljskih kuća. Eto, i mislim da je to dobro da ipak u svakom dijelu Kutine ljude osjeti da nekako mislimo na njih i da će s vremenom, jasno s obzirom na naše mogućnosti, financijske mogućnosti, i oni doći na red da se kod njih ili izgradi cesta ili obnovi postojeća cesta koja je u lošem stanju. Projekt aglomeracije, znači, mi smo otvorili ponude za izradu vodovoda i kanalizacije, znači takozvani dio koji se odnosi na izradu mreže. To su 3 lota, dobili smo veći broj ponuda, nadamo se da neće biti žalbe neke, pošto je to se radi sukladno proceduri javne nabave. Evo, sad smo u ovoj fazi pregleda ponuda, zatim to ide na suglasnost u Hrvatske vode.
očekujem da će to trajati nekih 10 dana ta procedura. Nakon toga pristupamo onom mirovanju koje je zakonski propisano, znači ono nekom žalbenom roku, iza toga slijedi potpisivanje ugovora sa izvođačem radova i radovi. Radovi će trajati 2,5 do 3 godine, radit će se znači vodovod i u našim svim prigradskim naseljima koji nemaju vodu, znači Međurića, Marice, Janja, Lipa, Ilova i tako dalje. Ali ono što je posebno zahtjevno i što će biti zanimljivo, imat ćemo zamjenu kanalizacije i vodovoda i u većem dijelu središta grada Kutine. Šetnica koja se radi uz rijeku Kutinicu, treća faza koja spaja znači ovaj dio od parka 56. bojne do onog skretanja za bazen Kutina, započeto je sa izgradnjom ta faza. Mislim da će ona biti gotova u naredna 2 mjeseca, radimo ju zajedno sa Hrvatskim vodama. Evo onda ćemo stvarno dobiti jednu lijepu cjelinu da tamo od doma Repušnice imat ćemo pješačko-biciklističku stazu praktički do našeg bazena Kutina, gdje će isto evo, započela je već praktički izgradnja rekreativne staze oko bazena u dužini 3 km. Paralelno s time započeli smo sa izradom projektne dokumentacije za nastavak šetnice uz ulicu Hrvatskih branitelja do Šartovca i Kutinske Lipe, no međutim to je malo zahtjevniji postupak koji će zahtijevati i građevinsku dozvolu i punu projektnu dokumentaciju i suglasnost svih privatnika i javnopravnih tijela koji se nalaze na toj dionici, što će sigurno potrajati, a i sam financijski zahtjevan postupak, ali nadam se da ćemo to u mojem sljedećem mandatu isto izgraditi. Evo, nastojimo u svim našim dijelovima grada Kutine gdje postoji društveni dom nešto uložiti s obzirom kako to zahtijevaju mjesni odbori koji upravljaju tim društvenim domovima. Negdje radimo na izmjeni krovišta ili popravku krovišta, negdje zamjena stolarije, obnova inventara, WC-a, sanitara, poda i tako dalje. Pojedini društveni domovi smo već doveli smo ih već u jedno dosta dobro stanje, znači prihvatljivo za korištenje, jer društveni domovi u mjesnim odborima imaju sve veću primjenu i sve veću upotrebu za razne svrhe i mještani se vesele tome što mogu koristiti društvene domove. Ali jasno, da bi ih mogli koristiti, oni moraju biti zadovoljavati određene uvjete i moraju biti prihvatljivi za mještane. Mi smo ove godine u obnovu društvenih domova izdvojili 120 tisuća kuna, to smo isto nešto smanjili u odnosu na prethodnu godinu. Imamo u planu zamjenu nekih krovišta na većim društvenim domovima kao što je Husein. To ćemo sigurno raditi početkom sljedeće godine. Ove godine jasno moramo se prilagoditi prihodima koji su bitno smanjeni zbog ove pandemije, a jasno da grad Kutina može smanjiti svoju rashodovnu stranu samo na onoj strani gdje ima direktan utjecaj. U prigodi završetka radova na novoizgrađenom sisačkom vrtiću, vrtiću Sunce na Brzaju, vrtički objekt je obišla gradonačelnica Siska Kristina Ikić-Baniček. Osim u novom vrtiću, bila je to prigoda i za razgovor o stanju u ostalim vrtičkim objektima na području Siska, kao i planovima za izgradnju još jednog vrtičkog objekta. Gradonačelnica, evo, sisački klinci, a na koncu i vi kao prva žena grada imate razloga za zadovoljstvo. Tako, iako je ova godina bila puna izazova, mi smo bili spremni srećom na sve od njih. Ovaj vrtić će dakle obilježiti definitivno 3 vrlo bitne brojke. Prva brojka je brojka 30, budući da nakon 30 godina iz neadekvatnog stana koji je bio adaptiran da služi za potrebe dječjeg vrtića, će se na jesen mališani preseliti u 690 kvadrata moderno opremljenih i kao što je ravnateljica rekla, djeca će imati 8 kvadrata dakle, po djetetu, što će biti više nego komotno u odnosu na 1,5 kvadrat koji su imali u starim prostorima. Druga brojka je brojka 60, s obzirom da dječji vrtić Sisak Novi na jesen ulazi u jednu lijepu obljetnicu, 60 godina otkad se osnovala ustanova, otkad su se prvi objekti sagradili, dakle ovo je prvi objekt nakon 60 godina koji dječji vrtić Sisak Novi dobiva. I treća brojka, dakle jučerašnja obljetnica 15. lipanj, dakle prije 142 godine u gradu Sisku u kući doktora Gučije je bilo otvoreno
prvo, tada se to zvalo zabavište, gdje je bilo 28 dječaka i 26 djevojčica. Dakle, to nam svjedoči sisački kroničar Ferdo Hefele. Dakle, nakon 142 godine, lijepa obljetnica da još jedan objekt novi vrtički otvorimo. Važno je reći da je 4,5 milijuna kuna za ovaj objekt za gradnju donirala vlada Sjedinjenih Američkih Država, a kompletne troškove PDV-a, još jedne dodatne prostorije, dakle četvrte, stručni nadzor, kompletan okoliš, ograda, hortikultura, igralište, oprema je platio grad Sisak, što je iznosilo 4,3 milijuna kuna. Iako je budžet u odnosu na ostala dječje igralište i dječje vrtiće u Hrvatskoj djeluje skromno, vidjet ćete da je vrlo moderan, da je vrlo kvalitetno opremljen. Posebno me veseli što je namještaj radila udruga u kojoj rade osobe koje su, dakle, bile smještene u domove za djecu bez roditeljske skrbi, i da na taj način i zapošljavanje, dakle, osjetljivih i ugroženih skupina u društvu podržavamo. Zbog korone, zbog epidemiološke situacije, vrtići su svi bili mjesecima zatvoreni. Kasnije kad su otvoreni, jednostavno je režim rada je bio takav da nije bio ni interes djece da ide. A sada kada konačno imamo zeleno svjetlo da djeca idu u vrtić, sada smo došli do kraja pedagoške godine, stoga smo nakon kratke konzultacije, zapravo i struka je imala tu zadnju riječ, zaključili da najbolje da djeca u jesen kada krenu u adaptaciju na nove prijatelje, na nove odgojne skupine, da onda krene i adaptacija na nove prostore, jer će sada, dakle, sljedeći tjedan već početi ljetni režim rada i cijela ustanova Dječji vrtić Sisak Novi, sva djeca će biti u objektu u Capragu, dakle, ostali objekti uopće neće ni raditi. Na jesen očekujemo, dakle, svečano otvorenje, naravno da će nam se tada pridružiti američki veleposlanik, ali smatrali smo da, evo, s obzirom da su i djeca i roditelji uzbuđeni i nestrpljivi, jučer smo imali dan otvorenih vrata, neki roditelji i djeca su već razgledali objekt i smatrali smo da, evo, je ovo lijepa obljetnica i važne brojke i da želimo podijeliti to sa javnosti i prije. Kako ste inače zadovoljni sa stanjem u dječjim vrtićima u gradu Sisku? Imali dovoljno mjesta za svu djecu? Svake godine je situacija sve bolja. Moram podsjetiti, dakle, da smo u mandatu 2013. otvorili potpuno novi vrtić Različak koji je bio 8 godina nedovršen. Moram podsjetiti da smo ove godine otvorili i dograđenu dvoranu, dakle, u dječjem vrtiću Bubamara. Ovo je, dakle, novi vrtić, a spremna dokumentacija da počnu radovi sljedeće godine kad počnemo koristiti sredstva temeljem ITU mehanizma, dakle, iz EU fondova, je već za vrtićki odgojni kompleks u Galdovu. Očekujemo da ćemo sa time dugoročno riješiti problem vrtićkog smještaja i da će zaista ne samo biti puno mjesta za svu djecu, ne samo da će vrtići biti moderni i lijepi, nego da će i roditelji biti zadovoljni sa lokacijama vrtića, jer često se desi da netko želi baš eto vrtić kod gimnazije, a dobije, ne znam, vrtić na Trgu Internacionale, što zapravo nije strašna stvar, imate 3 minute hoda, ali evo, ljudi smo takvi kakvi jesmo i svi, naravno, ako žele baš neki objekt, onda su nesretni ako dobiju drugi objekt. Na ovaj način, sa otvaranjem novih kapaciteta, ćemo riješiti i te probleme i očekujemo da dugoročno, dakle, nakon sljedeće godine više nećemo imati problema sa nedostatkom mjesta u vrtićima. Je li to ujedno i poziv mladim obiteljima iz Zagreba možda da dođu u Sisak? Naravno, mislim da svi koji imaju dijete u vrtiću u Zagrebu ne mogu reći da imaju ovaj standard, ne mogu reći da imaju ovako male vrtićke skupine i da im se, dakle, odgojiteljice u vrtićima mogu do ove mjere posvetiti. Mislim da to puno znači, i sigurnosni aspekt, puno znači i dječje igrališta kojih ima u Sisku pregršt. Sve je to, dakle, nekakav poticaj. Meni bi, dakle, bio da imam malo dijete u vrtiću, da izaberem sigurniju sredinu, u ostalom i jeftiniji vrtići i bolje uvjete. U Velikoj Gorici energetski se obnavlja kompleks zgrada srednjih škola. Ukupna vrijednost projekta iznosi oko 31 milijun kuna, od čega je 15 milijuna i 100 tisuća kuna bespovratnih sredstava iz Europskog fonda za regionalni razvoj, dok je ostatak sredstava osigurala Zagrebačka županija iz vlastitog proračuna. Više o tom projektu otkrili su nam gradonačelnik Velike Gorice Dražen Barišić i župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić.
Srednja strukovna škola ovdje u Velikoj Gorici je najbitniji srednjoškolski objekat, ne samo po svom značaju, nego i po svom smještaju. On se nalazi u jednom vrlo bitnom i dinamičnom dijelu naše Velike Gorice, oko kojeg mi gradimo mnoge sadržaje. Dakle, tu već živi veliki broj naših sugrađana, međutim, sada uglavnom gradimo sadržaje osnovnoškolskog, predškolskog kapaciteta, sportskog kapaciteta, rekreativnog. Dakle, mi ovdje želimo napraviti jedan prostor ugodnog života. Kao što vidite, tu je i bazen, dakle, unutarnji za sada, ove godine će početi gradnja vanjskih bazena, tu je naš nogometni stadion, dakle, mnoga dječja igrališta ili svi drugi kapaciteti. Tako da uređenje ove škole, koja je 35 godina, dakle, stara, energetskom obnovom će sasvim sigurno dati novu kvalitetu u krajobrazu i kvaliteti života ovdje ukupno u samom centru grada. Naravno, ono što nas jako interesira, to je da ono ispuni svoju funkciju, a to je funkcija obrazovanja. I to strukovnog obrazovanja, dakle obrazovanja koje nam je, čak ja ću reći, vitalni dio naše ekonomije. Naša županija na čelu sa županom, dakle, prepoznala je taj interes i oni, njegovi suradnici, dapače, pripremili su jako dobar ovaj projekat. Mislim da je projekat i dobar u realizaciji, da su kvalitetni izvođači i mi ne samo da ćemo dobiti umivenu novu ovojnicu ovog velikog, velebnog objekta, možda čak i jednog od najvećih u Hrvatskoj, u našoj Velikoj Gorici, nego ćemo poraditi na tome da i kao centar kompetencije u budućnosti postane stvarno sidrište i sjedište kvalitete u ovom dijelu naše Hrvatske, a možda čak i u ovom dijelu Europe. Nadam se da će župan o tome nešto više reći. Evo, tako da kao gradonačelnik želim samo izraziti zadovoljstvo i dati podršku i zahvaliti se da i ovaj dio naše Gorice, mi smo inače lideri u energetskoj obnovi u Hrvatskoj, da i ovaj naš dio, ove naše nama drage Velike Gorice, dakle, da će dobiti ovakav kvalitetan pomak, odnosno izgled. Ovaj objekat po svojoj vrijednosti iznosi negdje 30 milijuna i 800 tisuća kuna, od čega 15 milijuna i 100 tisuća je Europski fond za regionalni razvoj, a ostatak 15 milijuna i 700 tisuća je osigurala Zagrebačka županija iz svog proračuna. Eto, vrijeme predviđeno za sve ove radove koji se trebaju dogoditi su 2 godine, veljača 19. do veljača 21. Čini mi se da, evo, možemo primijetiti da radovi dobro teku i da će sigurno biti u roku koje smo planirali. Ali će time na kraju biti to da će ušteda energije za grijanje biti za 81% manje. Također emisije CO2 u zrak, u atmosferu, bit će također 81%, što su onda značajne uštede prije svega na energiji, ali i na kvaliteti zraka u ovom dijelu. Ako sve objekte tako pripremimo, mislim da će onda i atmosferski biti prostor ispod toga izuzetno kvalitetno pripremljen. Želim također naglasiti da ova energetska obnova nije jedina koja Zagrebačka županija radi, kako na osnovnim i srednjim školama, tako i športskim dvoranama. Trenutno su 4 objekta u obnovi, ova je najveći, jedna srednja škola Vrbovec, također je pri kraju i uskoro će biti završena. Također osnovna škola Ivanjićgradu je u realizaciji, nedavno smo počeli, ali ono što smo također i nedavno obišli, Rakov potok, to je jedna područna mala škola, ali također radimo energetsku obnovu i sve skupa pobrojeno, to vam je 62,2 milijuna kuna, od čega 27 milijuna kuna su iz Europskog fonda za regionalni razvoj, a 35 milijuna kuna također je osiguralo ukupnosti županija iz svog proračuna.